Dobar dan svima i dobrodošli u novu epizodu Kratke povijesti. U današnjoj epizodi, brzo, kratko, ali definitivno efikasno, proći ćemo povijest Poljske, Češke i Rusije u kasnom, odnosno razvijenom srednjem vijeku. Znači, to je njihova povijest od otprilike 12. pa sve tamo do 15. stoljeća. Proučavat ćemo događaje od ujedinjenja Češke i Moravske, pa sve do cara Ivana Groznog, za kojeg sam siguran da ste svi barem jednom u svom životu čuli. Pa možemo krenuti odmah sa usponom Češke. Knez Vladislav I pomogao je caru Fridriku I Barbarosi u ratnom pohodu na Italiju i za nagradu dobio nasljednu titulu kralja. Premda je Češka i dalje priznavala vrhovnu vlast njemačkih careva. Nakon Fridrikove smrti, kralj Pešimisl I iskoristio je dinastičke borbe u Svetom Rimskom carstvu i ujedinio Češku i Moravsku. Češka je postala samostalna kraljevina 1212. godine, a njemački car zadržao nominalnu vlast i pravno novčanu i ratnu potporu tijekom pohoda na Italiju. Gradovi u Češkoj, koji se počinju razvijati u 12. stoljeću, naseljavali su uglavnom njemački trgovci i obrtnici, a Njemcima su pripadali i rudnici srebra i zemljišni veleposjedi. Kralj Odokar II. Iskoristio je razdoblje anarhije nakon smrti Fridrika I. i ženidbenim vezama, kupovinom i osvajanjem Češkoj, pripojio Austriju, Šajtersku, Korušku i Krajinsku, koje sve možete vidjeti na ovoj tu karti. Kako su češki kraljevi dobili pravo na sudjelovanje u izboru cara, i Odokar II. Kandidirao se za carski naslov. Međutim, velikaši nisu željeli moćnoga cara, pa su izabrali Rudolfa Habsburškoga. U ratu s Rudolfom, Odokar II. Je 1278. godine poginuo u bitci na Moravskom polju. Austrija, Krajinska, Šajterska i Koruška postale su zasjedne zemlje dinastije Habsburg. Kada je 1306. godine izumrla dinastija Pešmilovića, Češkom je zavladala dinastija Luksemburg. U to doba Češka je doživjela kulturni i gospodarski procvat. Kralj Karlo IV. Otvorio je staklane i pivovare, poticao razvoj rudarstva i trgovine, a 1348. godine u Pragu je osnovao sveučilište. Zapamtite si tu godinu, tada je započela i kuga. Karlo IV. Budući da je obnašao carsku čast, učinio je Prag jednom od prijestolnica Svetog Rimskog carstva, a potpomagao je i uzdizanje Praške biskupije na razinu nadbiskupije. Njegovo je doba bilo razdoblje najvećeg kulturnog i gospodarskog uspona Praga u srednjem vijeku. E sad, na ovoj karti možete vidjeti prvobitni rast Češke nakon ujedinjenja sa Moravskom. Ovdje na desnoj slici možete vidjeti kneza Vladislava. Na sljedećem slajdu možete vidjeti teritorij dinastije Pešimilovića, negdje oko 1300. godine, znači početak 14. stoljeća, kraj 13. I ovdje možete vidjeti Karla IV. Luksemburškog. Tada prelazimo na Hujske ratove. Na Praškom sveučilištu djelovao je profesor Jan Hus. On je zahtijevao siromaštvo crkve, prevođenje Biblije na narodni jezik i osuđivao je prodaju oprosta, indulgenciju, ili nama je još i poznato kao simonija. Kako je Češka crkva bila u rukama njemačkih svećenika, a vladari se oslanjali na njemačke kolonizatore, Husovo je djelovanje privuklo veliki broj sljedbenika. Kako su Husovi zahtjevi spali preopasni za cara i crkvu, on je pozvan na crkveni sabor u Konstancu kako bi razjasnio svoje stavove. Iako je od ugarsko-hrvatskog kralja Žigmunda dobio jamstvo o slobodnoj sigurnosti, odmah po dolasku bio uhićen, a potom ispaljen na lomači. Njegova smrt izazvala je dugotrajne vjerske sukobe i poznate pod nazivom Husijski ratovi.
Oni su trajali od 1431. godine kad se Žigmund do 1431. godine kad se Žigmund nakon nekoliko neuspješnih pohoda uspio nagoditi s Husiti. Prilike u Češkoj uređene su za vladavine Jurija Podjebratskog, koji je prihvatio Husovo učenje, ali zbog toga ratovao s Matijom Korvinom, kojem su pomogli Njemci. Na prijestolju naslijedio ga je poljsko-litavski kraljević Vladislav Jagelović, koji u ratu s Matijom Korvinom izgubio Moravsku, Šlesku i Lužice. Kad je nakon smrti Matije Korvina Vladislav okrunjen za ugarsko-hrvatskog kralja kao Vladislav II, Češka je stupila u personalnu uniju s Ugarskom i Hrvatskom. U redu. Na ovoj slici možete vidjeti Jana Husa. Ovdje imate prvu sliku njegova sabora u Konstanci. Ovdje imate sliku njega kada su ga zapalili. Ovdje je još jedna meni iskreno puno ljepša slika sabora u Konstanci. I ovdje desno imate sliku Žigmunda Luksemburškog, koja je također u historiografiji poznat kao Sigismund I Luksemburški. U redu. Sada prelazimo na Poljsku od 12. do 14. stoljeća. U prvoj polovici 12. stoljeća, nakon borbi Bolesława III. Krivoustok, u Poljskoj zavladala feudalna anarhija, a država se raspala na više samostalnih kneževina. Kad su 1241. u Poljsku provalili Mongoli i opustošili ju, slabljenje zemlje iskoristili su teutonski vitezovi, osvojili Pomorje i time zapriječili Poljskoj izlaz na Baltičko more. Borba s teutoncima i kneževinom Brandenburg obilježit će povijest Poljske u 13. i 14. stoljeću. Na osvojenu zemlju dovođeni su njemački kolonisti, a novoosnovane gradove naseljavaju uglavnom njemački trgovci i obrtnici, koji su od velikaša i kraljeva dobili brojne povlastice. Borbu za ujedinjenje poljskih zemalja započe kralj Vladislav I. Lojiteke. On je poticao razvoj poljskih gradova dijeljenjem povlastica, a u Krakovu je osnovao sveučilište, te utemeljio Kraljevski vrhovni sud. Ludovikova kći Hedviga udala se za litavskog kneza Vladislava Jagelovića, koji je prihvatio kršćanstvo i kao Vladislav II. uspostavio Poljsko-Litavsku uniju. U redu. Na ovoj slici možete vidjeti Vladislava Jagelovića, odnosno kasnije Vladislava II. Plus ovdje još na ovoj karti možete vidjeti Poljsku u 11. stoljeću kako je izgledala. I ovdje ovo tu gore skroz je to Pomorje koje su osvojili Teutonci. Sada prilazimo na jednu od iskreno meni najzanimljivijih država koje ikad postojala, a to je Poljsko-Litavska unija. Ja vam ne mogu opisati koliko je ta država stvarno bila velika. U savezu s Litvom, Poljske za vladavine Vladislava II. 1410. godine u bici kod Grunwalda, koja je prikazana na ovoj skroz maloj sličici dole, porazila teutonske vitezove te spriječila njihov prodor na osvojeno područje. Njegov nasljednik Vladislav III. Jagelović je kao Vladislav I. zavladao i Ugarsko-Hrvatskim kraljevstvom. Nakon kratkotrajne vladavine poginuo je u bici s Osmanlijama kod Varne 1444. godine. Kralj Kazimir IV. Kako bi se mogao suprotstaviti rastućem njemačkom utjecaju, pristao je ograničiti svoju vlast sazivanjem državnog sabora Sejma. Ali, plemstvo je moralo pristati na plaćanje poreza. Potom je u uspješnom ratu Teutoncima oduzeo Pomorje s Gdanskom, a u daljnjem ratovanju Moldavija je postala poljski vasal. Tijekom 15. stoljeća u Poljskoj je zahvaćuju trgovina žitom, jačala šljata, sitno i srednje plemstvo, koje će posebno dobivati sve veću ulogu u unutarnjoj politici. Zbog stalnih povećanja seljačkih obveza, položaj seljaka postat će sve teži. Tijekom 15. stoljeća nastavit će se i razvoj gradova Krakova,
Poznana, Lublina, Gdanjska i Varšave kao obrtničkih središta. I evo vam. Na ovoj slici možete vidjeti kralja Vladislava III. Jagelovića. Ovdje, već smo spomenuli, je zapravo bitka kod Grunwalda. I ovdje je karta, nažalost nisam pronašao ni jednu dobru kartu Poljsko-Litavske unije, ali siguran sam da ih na internetu ima jako, jako puno. Ali evo, ovo sam ja bio uspio pronaći. I za kraj još ćemo malo vremena posvetiti ruskoj srednjovjekovnoj državi. Pobjeda knezda Aleksandra Nevskog nad Šveđanima na rijeci Nevi i neutonskim vitezovima na Čudskom jezeru dala je snažan poticaj razvoju kneževine Novgorod započetom u 12. stoljeću. Tim je pobjedama Novgorod zadržao pristup baltičkim obalama, a novgorodskim trgovcima omogućena je nesmetana trgovina. Istodobno je kao novo trgovačko i kulturno središte počela jačati Moskva. Ona se više isticala među ruskim kneževinama koje su priznavale vlast mongolske države Zlatne horde i plaćale danak kanu. Ugled Moskve znatno je porastao pobjedom Dmitrija Donskog nad Mongolima 1380. na Kulikovu polju. Tom pobjedom Moskva je postala nositelj borbe ruskih kneževina protiv mongolske vlasti. Kad se u 15. stoljeću Zlatna horda raspala na više kanata, moskovski knez Ivan III. Vasiljević porazio je Mongole i proširio granice države do Urala. Ivan III. Oženio se kćeri posljednjeg bizantskog cara, pa se nakon osmanlijskog zauzimanja Carigrada 1453. Moskva počela smatrati Trećim Rimom, a moskovski knezovi nasljednicima Bizanta i začetnicima pravoslavlja. Nakon što su se uspješno oduprli poljsko-litavskim i njemačkim napadima, ruski su knezovi svojoj vlasti podvrgnuli ugro-finske i mongolske narode od Bijelog mora do planine Ural. Moć boljara srušio je Ivan IV. Grozni, koji se 1547. godine okrunio za cara nakon što je prognao Mongole iza planine Ural. Izvršio je brojne reforme i uspostavio jaku centralnu vlast, poznatu pod nazivom samodržavlje. U njegovu vremenu predstavničko tijelo boljara, Duma, imalo je samo svjetodavnu ulogu. Kao kočnicu moći boljara ustanovio je i dvodomno tijelo Zemski sabor, sastavljeno od predstavnika plemstva i imućnih seoskih i gradskih slojeva. Na ovoj desnoj slici možete vidjeti najpoznatijeg prema meni ruskog cara Ivana IV. Groznog. Na lijevoj slici je Dmitri Donski kako pobjeđuje Mongole 1380. u bici na Kulikovu polju. I ovdje je još jedna karta koju sam bio pronašao, na kojoj su zapravo označeni svi najpoznatiji ruski gradovi, uključujući i Novgorod, Kijev, Smolensk, ali ja ne mogu nikako na ovoj karti pronaći Moskvu. To mi je ono, a evo ga, našao sam, evo ga, Moskva. Znači, još se ovdje Moskva nije toliko razvila, ovo je karta iz 12. ili 13. stoljeća, nisam siguran. Znači, prije zapravo moskovskog kneza Ivana III. Vasiljevića. I tu ćemo mi završiti s današnjim videom. Nadam se da ste uživali. Ostanite još uvijek na YouTube kanalu, jer uskoro izlazi četvrta epizoda ovog serijala Europske države u razvijenom i kasnom srednjem vijeku. A to će biti Sveto Rimsko carstvo njemačke narodnosti, gdje ćemo u potpunosti proći njenu cijelu povijest od tamo od Otona I. pa sve dalje do čak i Habsburške monarhije. Definitivno će biti jako, jako zanimljivo. Doviđenja.